S rastom zanimanja turista za Zagreb niču i ugostiteljski objekti koji ne nude samo smještaj, već se ističu i sadržajem i izgledom. Na samom početku Ilice, u prostoru nekadašnje kemijske čistionice, smjestili su se zanimljivi Swanky Mint Hostel i bar. Kad smo prvo ušli u prostor, prostor je bio potpuno bez ičega. Jako dugo prije otvorenja, ovo je bio totalno zapušten prostor. Oronuo, ali prostor sa užasno puno potencijala. Ovo je bila stara bojodisaona i kemijska čistionica od obitelji Ondrušek. Tako da je to bila zapravo prva i osnovna nit vodilja. Tvornica, industrijsko uređenje u centru Zagreba sa potpuno jednom dugom povišću, originalnošću i autentičnim izgledom. Čak 600 četvornih metara Svenkija podijeljeno je na prostor Swanky Mint Hostela i bara Swanky Monkey, koji se uz dva unutarnja prostora proteže i na tri osunčane terase. Cijelo uređenje ima zapravo dvije jako bitne stavke. Stvari koje su nađene ovdje i custom made originalne stvari koje smo radili po narudžbi. Recimo ovi stolovi, stvari sa Hrelića, stvari koje naš staff ima doma, stvari koje smo vidjeli negdje u nekim vanim prostorima u Europi, po hostelima, po drugim barovima. Na samom ulazu u bar iznenađuje količina originalnih komada namještaja. Dominantno starog ciglenog zida omekšana je dizajniranim tapetama koje prikazuju račune i dopise iz arhive nekadašnjeg pogona i time dodatno zaokružuju duh industrijske prošlosti. Nekadašnje frizerske haube u funkciji su lustera iznad bara. Čelične stolice poput taburea rađene su isključivo kako bi se uklopile u prostor, a u hodniku na izlazu iz prizemnog bara poštanski sandučići služe kao barski stolovi. Dva naša najposebnija stola koja su trenutno u baru i na terasama su stara pegla koja se koristila u tvornici i stara ogromna olovna poluga koja je sad trenutno prenamijenjena u stol. Premda se posuda protežu isti materijali, prostori se ipak razlikuju. Tako je za razliku od donjeg, eklektičnog bara, gornji nešto rafiniranijeg i jednostavnijeg izgleda. Uz prevladavajuće elemente drveta i neutralne crne boje. Posvuda se pak nailazi na razigrane poveznice mjesta poput starih lonaca instaliranih na zidovima u kojima su posađene biljke. Kako bi stvorili vrtnu oazu u samom središtu bara, treća terasa prekrivena je zelenim travnatim tepihom, dok je hladovina osigurana neobičnom čeličnom kupolom ispod kojeg su ležaljke namijenjene gostima željnim ležernijeg opuštanja. Nakon što smo pogledali i originalni recepcijski stol, nekadašnju mašinu za plisiranje, zavirili smo i u direktorski apartman. Jednostavni materijali, preglednosti i zanimljive sitnice kao i prenamijenjeni predmeti i u ovoj su sobi našli funkciju. Cilj vlasnika bio je stvoriti praktičan, nenametljiv, no inspirativan prostor koji se u svakom svom dijelu nadovezuje na povijest zgrade i njezinu prvotnu ulogu. Nadamo se da smo vas iznenadili pričom o skrovitom zagrebačkom dvorištu. Mi smo u društvu Mastercarda uživali u sjeni otvorenih terasa, na kojima ćete i vi sasvim sigurno doživjeti opuštajući ugođaj za vrijeme nadolazećih ljetnih dana.